Manja Prašek, liječnik dijabetolog u mirovini, predsjednica Zagrebačkog dijabetičkog društva. Ova današnja aktivnost vezana je uz prvi hrvatski dan šećerne bolesti kojeg obilježavamo negdje na polovici od svjetskog dana šećerne bolesti, a zamišljena je iz razloga što u Hrvatskoj nažalost ima puno previše oboljelih od šećerne bolesti, ali i na taj broj od 330 tisuća registriranih znamo da sigurno dolazi još jedno 200 tisuća koji ne znaju da imaju šećernu bolest. I iz tog razloga želimo potaknuti ljude da misle na sebe, da misle na svoje zdravlje, da kontroliraju razinu šećera u krvi i da se adekvatno tome onda prema savjetima dijabetologa, nutricionista i svih ostalih liječnika koji brinu za šećernu bolest i tako i ponašaju. Naime, ovdje smo zamislili da svatko kogod želi može izmjeriti razinu šećera u krvi, a onda okupiti se oko naših stručnjaka, dijabetologa, nutricionista, fizioterapeuta, odnosno kineziologa i krenuti u šetnju po Maksimirom i raspravljati i pričati o šećernoj bolesti, dobiti informacije na licu mjesta kroz jednu neformalnu, laganu šetnju po Maksimiru. Na taj način ćemo i malo se prošetati, hodati, ali ćemo isto tako i dobiti informacije od stručnjaka.